Poštovani kolege, dragi građani, suočeni smo sa nastankom nove, moćne i beskrupulozne mafije koja je opasnija od svih dosadašnjih oblika organiziranog kriminala. Radi se o mafiji koja umjesto oružja koristi medije, i to medije svih oblika za kampanju straha, kako bi prodala milijarde svojih proizvoda. Posljednjih godinu dana gotovo svi mainstream mediji diljem Europe i svijeta obavještavaju građane i objavljuju neistine. Potpuno neistinite podatke možemo pronaći u svim medijima koji se objavljuju na jednaki način. Potpuno je jasno da se radi o jednom te istom izvoru financiranja koji želi putem kampanje straha omogućiti njihovim financijerima da svake godine prodaju nekoliko milijardi svojih proizvoda. Budite svjesni, kampanja straha neće stati iz razloga zato što zarađuju